kratko osvrnula na tijek današnje sjednice vlade u dijelu posebno koji se odnosi na Ministarstvo poljoprivrede i na efekte rebalansa državnog proračuna koji predviđa povećanje rashoda za nekih milijardu i 200 milijuna eura, pri čemu je deficit vrlo blag, 0,3%, ali o tome će nešto više reći moje kolege. Osvrnula bi se dakle detaljnije na dio koji se odnosi na Ministarstvo poljoprivrede. Povećanje rashoda Ministarstva poljoprivrede predviđa se u iznosu nešto većem od 45 milijuna eura. Pri tome se naravno najveći dio takvih rashoda odnosi na izvanredne događaje, na posljedice elementarne nepogode na hrvatske poljoprivrednike, te na ublažavanje posljedice afričke svinjske kuge koja se širi na istoku Hrvatske. Naravno, rebalans predviđa i neke druge mjere, ali one financijski nisu signifikantne, stoga ja ističem ono što je najvažniji razlog povećanja rashoda Ministarstva poljoprivrede. Kad govorimo o afričkoj svinjskoj kugi, treba reći, evo, ponoviti ono što sam rekla jučer, otprilike nešto više od 400 korisnika je isplaćeno i danas idu isplate, tako da se ta brojka mijenja od dana do dana. Riječ je o prvim programima potpore ili odlukama o naknadi šteta za poljoprivrednike, odnose se na naknadu direktnih šteta, također jedan program pomoći kojeg je vlada zaključkom zatražila od Ministarstva poljoprivrede, nalazi se već neko vrijeme u Evropskoj komisiji, te u procesu odobravanja. Riječ je o ublažavanju posljedica za one koji nisu imali eutanazije na gospodarstvima, ali koji imaju ekonomske posljedice zbog ograničene nemogućnosti prometovanja, te će se ovih dana na sastancima sa sektorom predstaviti komunikacija o drugim dodatnim mjerama koje se odnose na ublažavanje indirektnih posljedica, jer ograničenje prometa uvijek ima indirektne posljedice na različite vrste gospodarstva. Koliko više radimo i koliko više pomažemo hrvatsku poljoprivredu i ruralni prostor i koliko su nam u brojkama po uvriježenim pokazateljima bolji rezultati. Ministrice, mislim da ste spomenuli na sjednici, ali čisto da pitam kumulativno kad gledamo od pojave afričke svinjske kuge, koliko je do sad isplaćeno? To nije još isplaćeno. Isplaćeno je otprilike, sa ovim uplatama danas otprilike oko nekih 2 milijuna eura. Dakle, to je naše predviđanje. To je naše predviđanje i to su naša rezervirana sredstva. Znači, prvi program de minimis potpora je vrijedan 7,5 milijuna eura i on se isplaćuje. Dakle, mi predviđamo potencijalno i širenje bolesti. Naravno, sad treba reći da bolest širenje stagnira, ali mi smo rezervirali sredstva u slučaju veće potrebe. Gospodarstva se isplaćuju koja imaju direktnu štetu, po cijenama koje smo komunicirali u prethodnoj javnoj komunikaciji, te osvojili na vladu. Za sada je dakle nešto malo manje od pola gospodarstava koji su do sada imali direktne štete putem usmrćivanja na gospodarstvima ili odvoze na prisilno klanje isplaćeno.